Zimsko prebrojavanje ptica vodarica dugogodišnji je projekt kojeg organizira Wetlands International, svjetska organizacija za zaštitu močvarnih područja. Prebrojavanje se provodi od 1967. godine, a Hrvatska se uključila 1982. Radi se o najstarijem i najvećem programu monitoringa bioraznolikosti na svijetu te najvećem projektu građanske znanosti. U prebrojavanje je uključena i javna ustanova Natura Histrika. Sva vodena staništa su pod pritiskom ljudskih aktivnosti, neka manja i možda močvarna čak i više. Kroz zimsko prebrojavanje možemo nakon dugo, dugo godina doći do zaključka o nekakvim trendovima, bilo o populacijama ili o broju vrsta. Možemo gledati što se događa sa zimovanjem i migracijom ptica vezano uz recimo klimatske promjene i jednostavno učimo o prirodi oko nas u svim godišnjim dobima. Zimsko prebrojavanje ptica vodarica je jedan od najstarijih oblika i načina praćenja stanja u prirodi. Organizira ga Wetlands International organizacija i provodi se već dugi, dugi niz godina. Hrvatska se uključila praktički od samog početka i od prije nekih 5 godina, recimo 6, javna ustanova Natura Histrika isto sudjeluje u prebrojavanju. U principu izaberu se lokacije koje su unaprijed određene, zabilježi se to kod koordinatora i u središnjem vikendu koji bude sredinom siječnja ili što bliže središnjem vikendu se odradi prebrojavanje i u principu to je to. Nakon toga se podaci zabilježe i dojave koordinatoru koji je tu lokaciju i dodijeli. Siječanje je vrijeme kad se ptice selice nalaze na svojim zimovalištima. To je vrijeme kad je najmanja vjerojatnost da će se one kretati, najbolje vrijeme za njihovo brojanje. Svako tko se želi uključiti bilo kroz nekakvu udrugu, kroz neku instituciju ili kao pojedinac, može sam predložiti lokaciju gdje se prebrojava ili zato što je njemu tamo zanimljivo ili da zna da tamo ima ptica koje vrijedi prebrojati. Mi kao Natura Histrika brojimo na lokaciji Palud, dakle u posebnom ornitološkom rezervatu između Bala i Rovinja na zapadnoj obali. Brojimo u Pulskom zaljevu, brojimo Trget, Ušće Raše, Dolina Raše i još neke dijelove obale, ali pokušavamo ove lokacije imati svake godine i onda dodavati još nešto kako vrijeme i vrijeme, što radno vrijeme, što meteorološki uvjeti dozvole. Osim toga, broji se još diljem obale, svaka veća uvala je zanimljiva, ušća rijeka su zanimljiva, tako da je ušće Mirne jedna od najboljih lokacija za prebrojavanje zimsko. I kažem, broji se još, znam da se broji na Kamenjaku, broji se u Plominskom zaljevu, na obali dalje prema Primorsko-goranskoj županiji, oko Lovrana, Opatije, dalje onda u Rijeci i tako dalje. Od drugih lokacija u Hrvatskoj broji se sve što ima veze s vodom. Dakle, na kontinentu su izrazito zanimljivi ribnjaci, veće rijeke, rukavci, nekakve mrtvaje, jezera, umjetna jezera, akumulacije. Evo recimo mi brojimo i redovito na akumulaciji Butoniga, što je jako, jako zanimljiva lokacija jer je praktički uz Palu jedina veća stajačica u Istri. Dalje, ako krenemo prema Dalmaciji, jako su zanimljive i solane i ušća krških rijeka. Svaki otok je opet zanimljiv zato što ima i uvalice i izoliran je možda, pa onda su neke druge vrste prisutne i tako. Krećemo s prebrojavanjem. Nalazimo se na ušću rijeke Raše, prve točke današnjeg prebrojavanja. Evo, danas je jaka bura pa djelomično ometa prebrojavanje. U principu montiramo opremu, durbin, dalekozor, fotoaparat i krenemo brojati sve što vidimo na toj lokaciji.
Osim toga, pratimo da koliko god je moguće, ne prebrojavamo ptice više puta iste, pa zato treba voditi računa da se recimo prati kretanje nekakvih većih jata ili pojedinačnih jedinki i tako dalje. Prebrojimo sve što vidimo, u smislu zabilježimo vrste koje vidimo, prebrojimo što je moguće preciznije ili damo procjenu otprilike ako se radi o nekim ogromnim jatima, procjenu da se radi na primjer oko 600 jedinki i to je to. Nakon toga ili promijenimo točku s koje prebrojavamo da bi imali bolji pogled ili jednostavno promijenimo lokaciju i nastavimo na nekoj drugoj lokaciji. Evo, krenuli smo otprilike oko 9:30 ujutro i trenutno smo uspjeli prebrojati nekoliko različitih vrsta i ja bih ovako na brzinu rekao jedno 400-tinjak ptica, pa tako smo uspjeli zabilježiti malu prutku, labudove, divlju patku, patku zviždaru, velikog vranca, riječne galebove, vodomara, lisku, sivu čaplju i dugokljunu čigru. Tako da još ćemo neko vrijeme se zadržati na ovoj lokaciji, vidjeti da li ćemo možda još nešto uočiti, a nakon toga ćemo onda nastaviti brojanje dalje. Za vrijeme prebrojavanja ptica prisutna je želja da se uhvati i one koje se rijeđe bilježe. Da, uvijek su ljudima interesantne one vrste koje se ističu recimo bojom, veličinom i tako dalje. Ali neke vrste činjenica je da su češće, pa tako ovdje redovito se bilježe divlje patke, liske, galebovi, morski i veliki vranci i tako dalje. A od nekih onako rijeđih, ali opet ne bih rekao da su toliko rijetke da ih se skoro nikad ne vidi. Svima su interesantni plamenci. Svima je interesantan vodomar koji je onako jako, jako specifično obojan i stvarno ono super ptičica. A do nekih koje ono se stvarno rijeđe bilježe, ali u njima će rijetko tko moći uživati zato što rijetko ih se i vidi. Tako da teško je donositi neke zaključke jer se zimsko prebrojavanje provodi uglavnom jedan dan na nekoj lokaciji i ne prati se to sad svaki dan kroz cijelu godinu. I sad može se dogoditi da ptice koje mi zabilježimo danas već sutra budu negdje drugdje ili dođu neke nove ovdje. Tako da, kažem, što se taj dan prebroji predstavlja nekakvo stanje ove godine, ali ni približno ne bih rekao da je to ono zapisano u kamenu i da to tako je. Mislim, treba uzimati uvijek u obzir širu sliku, znači ne samo recimo lokaciju gdje smo sada, nego recimo šta se događa sa tim vrstama u Istri, pa još šire u Hrvatskoj, pa na razini Europe, jer nekad nas podaci, onako ako uzimamo samo jednu lokaciju, mogu zavarati. Pa onda da donosimo neke zaključke koje u principu nisu točne. U promatranju ptica mogli su uživati i svi građani koji su se uključili u obilježavanje Svjetskog dana vlažnih staništa. Zajedno sa stručnjacima iz Nature Histrike, subotnje popodne proletilo je na ušću rijeke Mirne. Pa danas smo se skupili na ušću Mirne kako bismo obilježili Svjetski dan vlažnih staništa koji je bio 2.2. A cilj zapravo cijele priče je da se široj javnosti pokaže i prikaže sva bogatstva i ljepota i važnost vlažnih staništa. Pa evo, kod nas općenito nije baš previše razvijena ta građanska znanost i nije nekako
uz naravno brojne iznimke, ipak nije razvijeno promatranje prirode, životinja, ptica, leptira i tako dalje od strane šire građanstva, da tako kažem. Tako da jedna od važnih funkcija naše ustanove i dio posla kojeg mi obavljamo je i to da educiramo širu javnost, znači kao što radimo sa, ne znam, institucijama poput vrtića, škola i slično, isto tako želimo i da se što širi krug ljudi, bilo kao volonteri, bilo kao promatrači, uključe u neke od naših akcija. Lijep sunčan dan privukao je ljubitelje prirode. Iako se nije okupilo mnogo građana, oni koji su došli vrlo su zadovoljni s promatranjem. Emil Sušanj, mladi ornitolog iz Umaga, često dolazi na ovu lokaciju. Da, definitivno je zanimljivo područje, ima travnjačkih dijelova, znači livade i tako, onda šuma i naravno rijeka, znači vodeno stanište, tako da se tu skupljaju zapravo različite ptice, znači vode, šume, livade. A naravno dođe nekad od neke ptice iz planina, po zimi i tako. Uglavnom privlači ptice koje se sele, koje se gnjezde i tako. U svakom slučaju definitivno jedno, ako ne i najbolje, od boljih mjesta u Istri za ptice. Se nekako počelo u prvom razredu osnovne, a to je bilo više onako prepoznavanje ovih osnovnih ptica, onda kasnije malo s godinama malo sam se više i kretao po terenu pa sam vidio nešto zanimljivo i tako. Uglavnom iz godine u godinu bi naučio nešto više i tako malo po malo sam došao do ovoga na čemu sam sad. I da, u biti to mi je hobi, tako da u slobodno vrijeme idem van, ako dopušta vrijeme, promatram, fotografiram i tako. I da, jednog dana bih volio definitivno se baviti time i profesionalno, a ne samo da mi bude kao hobi. Danas na ušću Mirne je zapravo jako lijepi dan za promatranje i ptica je puno. To su uglavnom, znači, naravno, ptice vezane uz vlažna, odnosno močvarna staništa, ima nekoliko vrsta pataka, nekoliko vrsta čaplji, vidjeli smo isto tako nekoliko gnjuraca, liske, galebove, uglavnom vrste koje su svojim načinom života, a primarno prehrane, vezane za takva staništa, dakle, plitke, vode sa puno muljevite obale i slično. Za promatranje ptica vrlo je važno odabrati mjesto gdje nećete smetati pticama, naglašavaju iz Nature Histrike. Malo informiranja o vrstama koje se na određenoj lokaciji mogu očekivati i dalekozor dovoljni su za početak.